U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestra, u mjesecu listopadu, osim što molimo blaženu Djevicu Mariju i nosimo svoje nakane u njen moćni zagovor, Crkva običava zahvaliti Gospodinu na darovima koje nam daje, na plodovima zemlje i trudu koji čovjek ulaže u te darove. Činjenica da mi ljudi 21. stoljeća trebamo ponovno otkriti onu snagu u sebi, biti zahvalni. Danas slušamo u evanđelju, redovitom evanđelju 30. nedjelje kroz godinu, kako iskušavaju Isusa i pitaju što je najvažnije u životu. Što je to stožer? Koje su to zapovjedi najvažnije? Isus daje dvije zapovjedi: ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim i ljubi samoga sebe, ljubi svoga bližnjega kao samoga sebe. To je stožer našeg kršćanskog života. Isto tako zahvalnost Bogu za dar života, za sve one plodove koje uživamo, koje nam daje iz dana u dan. S tim mislimo na početku ovog misnog slavlja, kada želimo zahvaliti Gospodinu na svim darovima, uđimo u svoju savjest, ispitajmo se, riješimo se svega onoga što nas remeti da bi sudjelovali u ovom euharistijskom slavlju i zamolimo Božje milosrđe. Iskreno se pokajmo. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moji greh, moji preveliki greh, zato molim blaženu Mariju Gazdanicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Radosniko, prijatelja, zovemo te.
pomolimo se. Gospodine, dobri oče, ti si čovjeku povjerio zemlju, te živimo od njezinih plodova. Daj da se njima tako služimo, te budu tebi na slavu i svim ljudima na korist. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaska. Ovo govori Gospodin. Ne tlači pridošlicu, niti mu nanosi nepravde, jer ste i sami bili pridošlice u zemlji Egipatskoj. Ne cvilide udovice i siročeta. Ako ih ucviliš i oni zavape k meni, sigurno ću njihove vapaje uslišati. Moj će se gnjev raspaliti i mačem ću vas pogubiti. Tako će vam žene ostati udovice, a djeca siročad. Ako uzajmiš novca kome od moga naroda, siromahu koji je kod tebe, ne postupaj prema njemu kao lihvar. Ne nameći mu kamata. Uzmeš li svome susjedu ogrtaču zalog, moraš mu ga vratiti prije zalaska sunca. Ta tomu je jedini pokrivač kojima omata svoje tijelo i u kojem može leći. Ako k meni zavapi, uslišat ću ga, jer ja sam milostiv. Riječ Gospodnja. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Solunjanima. Braćo, znate kakvi smo poradi vas među vama bili.
i vi postadoste, nasljedovatelji naši i gospodinovi. Sve u nevolji mnogoj, prigrli ste riječ s radošću Duha Svetoga, tako da postadoste uzorom svim vjernicima u Makedoniji i Ahaji. Od vas je doista ne samo riječ Gospodnja odjeknula po Makedoniji i Ahaji, nego se i vaša vjera u Boga posvuda tako proširila, te nije potrebno da o tome govorimo. Svi o nama pripovjedaju kako dođo smo k vama, kako se od idola obratiste k Bogu, da biste služili Bogu živomu i istinskomu i iščekivali s nebesa Sina njegova, koga uskrisi od mrtvih, Isusa, koji nas izbavlja od gnjeva što dolazi. Riječ Gospodnja. Približilo se Kraljevstvo Božje, obratite se i vjerujte Evanđelju. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kad su farizeji čuli kako Isus ušutka Saduceje, okupiše se jedan od njih zakonoznanac da ga iskuša, upita: Učitelju, koja je zapovjed najveća u zakonu? A on mu reče: Ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. To je najveća i prva zapovjed, druga ovoj slična: ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. O tim dvijema zapovjedima visi sav zakon i proroci. Riječ Gospodnja. Trideseta je nedjelja kroz godinu, ujedno je i nedjelja zahvale za sve darove i plodove zemlje koje nam Bog iz godine u godinu daje. Kaže knjiga Izlaska današnje službe riječi velike stvari koje se odnose i na nas vjernike u ovom vremenu, pomalo čudnom, izazovnom, pa i teškom. Kaže nekoliko redaka knjige Izlaska, kaže: ne tlači pridošlicu, ne cvilite udovice i siročeta. Ako zajmiš, ne naplaćuju kamate i ne budi lihvar. Ako uzmeš od susjeda ogrtaču zalog, vrati mu ga na vrijeme. Sve su to nekakve odredbe koje knjiga Izlaska pred nas danas u ovoj službi riječi ove 30. nedjelje stavlja, a isto tako može pred nas staviti izazovna pitanja kada govorimo o zahvali i zahvalnosti. Prvo, zaboravili smo danas na poseban način mi vjernici, a osobito svi ljudi današnjega vremena, biti zahvalni. Na prvom mjestu trebamo biti zahvalni za vlastiti život i taj život doista voditi hrabro, odlučujuće, zdravo, normalno i po Božjoj namisli. Bog, kada je izabrani narod
vodio do obećane zemlje, tada im je davao određene zadatke koje su morali izvršavati. Svatko od nas ima u svom životu određene stvari koje treba ne samo ispraviti i popraviti, nego maknuti iz svog života. Danas Sveti Pavao, poslanici Solunjanima koji smo čuli, progovara toj zajednici da se ne hvale, da se ne hvastaju, da ne pričaju previše o određenim stvarima, ili jednostavno nije potrebno o nekakvim normalnim stvarima govoriti. Tako da je i normalno da mi vjernici koji se okupljamo nedjeljom na Euharistiju, što je najveća hvala Bogu i zahvala, imamo potrebu da živimo na taj način zahvala, ne samo da o tome govorimo. Danas ćemo mi ovdje na oltar prinijeti darove, određene darove, mogla bi to biti i puno veća procesija. Pokušavamo istaknuti nekakva svoja obilježja i kao naroda, i kao zajednice, i kao prostora u kojem živimo, pa sam zamolio da se obučete u nošnje. To je dio našeg identiteta. To je nešto što je sastavni dio ovoga čovjeka koji živi na ovim prostorima. Isus danas biva iskušavan. Možda i ovo izazovno vrijeme, na osobit način želim na ovu zahvalnicu to staviti, da imamo potrebu mi kao vjernici pokazati taj svoj identitet ovome svijetu. U svakoj zajednici, u svakom narodu, u svakom dijelu svijeta gdje žive određeni ljudi postoje kvalitete koje se trebaju istaći. Neka od tih kvaliteta u našem narodu su upravo i ova uska povezanost ove tradicije našega svijeta i crkve koja to blagoslivlja, u kojoj se čovjek osjeća dobro, gdje traži od Boga određeni blagoslov, ali isto tako treba i zahvaliti. Mi danas ovdje sabrani smo da zahvaljujemo i za ovu zajednicu, i za sve ove plodove, i za sve ono što nam iz dana u dan Bog daje kroz ovu godinu 2020. Koja nije Bog zna što. Stavila je more izazova pred nas. Suočili smo se s nečim s čim se nismo do sad suočavali. Tražilo se od nas da reagiramo na određene stvari onako kako bi trebalo. Isusa danas iskušavaju farizeji postavljajući mu pitanje da ga uhvate u riječi. Koliko mi ljudi imamo u našem životu koji čekaju da nas uhvate u određenoj riječi da bi mogli reći, aha, evo ga, taj ili ta nisu odradili ili izvršili ono što se od njih traži. Isus danas prekrasno odgovara tim farizejima koji jako dobro znaju koje su dvije zapovjedi najvažnije u zakonu, a svjesni su da ih do kraja, pogotovo svih tih 613 zapovjedi zabrana koje u židovstvu postoje, nisu u mogućnosti odraditi. Isus danas odgovara sa dvije zapovjedi ljubavi. Ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svim umom svojim i svom dušom svojom. Kada to činiš, onda i ova druga zapovjed, koju Isus isto naglašava, ima svoga smisla i temelja i nije ništa manje važna, čak što više u današnje vrijeme u kojoj živimo, poprilično postaje onako nekako istaknuta, ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Ove dvije zapovjedi, braćo i sestre, pobijaju i egoizam, pobijaju i samoljublje, pobijaju i sve one nakarade koje u životu mi danas kao vjernici možemo vidjeti u društvu, koje pokazuje te nekakve naznake koje nemaju veze sa zahvalnošću. S druge strane, postavljam izazovno pitanje i pred zajednicu ovdje i pred svakoga ko nas prati preko malih ekrana, koliko smo zahvalni za sva ona dobročinstva koje iz dana u dan kao ljudi i kao vjernici dobivamo od Boga, a da to sebi nismo posvijestili. Često puta mi znamo biti nezahvalni. Nismo gladni, nismo žedni, nisu nas pogodile ne znam kakve nepogode. Nismo ostali na rubu. Neko se o nama brine. I to je uvijek taj Bog koji na prvom mjestu treba biti svakom čovjeku u životu. I zato smo potrebiti za u ovakvim prigodama kao što je misa zahvalnica reći Bože hvala ti, ne samo poput psalmista što sam stvoren tako čudesno, što su tvoja djela divna, nego hvala ti na životu, hvala ti na svemu što mi daješ. A to možemo ostvarivati u svakodnevici stvarno ako smo u povezanosti s Bogom. Isus farizejima zatvara usta sa činjenicom dvije zapovjedi ljubavi.
ih traži od njih da je to sav zakon. I kaže onda na kraju evanđelja danas, od te dvije zapovjedi vise sav zakon i proroci. Što je to zakon u mom životu? Što je to meni u životu nametnuto da ja kroz određeni niz godina trebam ostvariti, da bi mi to neko trebao proreći ili da su to nekakva moja maštanja koja ja kroz život trebam ostvariti? Mi smo pomalo u zadnjih pola godine naučili živjeti od danas do sutra. Ne možemo više ništa planirati jer ne znamo kakva će situacija biti. I opet u svoj toj situaciji čovjek vjernik treba se izdići iznad sebe. Staviti se pred Boga i reći jedno veliko hvala. Što imam dvije ruke da mogu s njima nešto stvoriti, što imam dvije noge da mogu pohoditi svoje bližnje, da mogu biti pored njih. Dao nam je Bog i oči da možemo promatrati ovu stvarnost, dao nam je sluh da osluškujemo jedni druge. I nedjelja zahvalnica pred nas stavlja doista činjenicu da ne smijemo zaboraviti ono što je naš stožer. A to su upravo ove dvije zapovjedi ljubavi. Ljubi Gospodina Boga svoga i ljubi svoga bližnjega kao samoga sebe. Ma ne mogu ja, braćo i sestre, egoistično ljubiti samoga sebe, a da brat pored mene pati. Ne mogu ja ljubiti sebe i nisam vjernik ako brat pored mene je u potrebi. I zato prekrasno se slaže prvo čitanje, kao i inače svake nedjelje, u knjizi Izlaska, kada Bog upravo po pisu i po tekstu nama govori upravo ove stvari. Ne rasvili udovice, nemoj tlačit pridošlicu, nemoj biti onaj koji remeti mir nečiji. Probaj mir donositi, ali neću donijeti mir, neću donijeti ljubav ako ju ne gajim u sebi. Ako sam spreman samo sebe stavljati na prvo mjesto. Taj drugi je moje bogatstvo. Ovi plodovi što danas prinosimo i što ćemo i prinijeti ovdje na oltar, nek budu odrazi svih onih naših potreba i duhovnih, pa i ovih tjelesnih koje imamo, da ih prinesemo ovdje i da kažemo jedno veliko hvala. I za ovu zajednicu, i za ove ljude, i za ljude koji su spremni dati svoje vrijeme, koji su spremni biti tu za drugoga. More ima dobrog i krasnog svijeta i u ovom našem gradu, i u ovom našem dijelu Hrvatske, i u našoj domovini cijeloj. Samo to treba malo pomalo još više probuditi da bi ovo društvo, kako Pavao poručuje Solunjanima, ne da mi pričamo o sebi, kako smo mi dobri, krasni, divni, slavimo, molimo, sve je super, ne, nego da oni koji ne dolaze, da često puta oni koji nisu u zajedništvu tu s nama, prepoznaju i da oni govore o tome kako mi dobro živimo. Ne dobro u smislu onom kojem nama nameće ovaj svijet, kako ima se, može se, ne. Dobrota života se odražava u tome koliko smo mi ljudi. Koliko smo jedni prema drugima ljudi, koliko su naše obitelji stabilne, koliko mi jedni druge stvarno ljubimo kao pravi braće i sestre. Nek nam ove dvije zapovjedi doista budu utkane. One već jesu u ljudskom genomu. Bog nas nije stvorio za zlo. Bog nas nije pozvao u život da ostvarujemo samo nekakve dobiti, nego da živimo smisleno i da živimo u njegovoj blizini. Ako tako činimo, tada, braće i sestre, smo i zahvalni, tada Bog to prepoznaje u našem životu. Amen. Sada ispovjedimo svoju vjeru kako su nam predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovjetna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i udjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavu suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti
kraja i u Duha Svetoga, Gospodina Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Gruda hrvatske zemlje i žitarice. U ovom grumenu hrvatske zemlje donosimo ti, Gospodine, cijelu našu domovinu Hrvatsku, napaćenu tijekom stoljeća i izranjenu mržnjom. Hvala ti za ovu slavonsku i srijemsku zemlju, natopljenu znojem radnika i poljoprivrednika, ratara i stočara, ali i krvlju naših branitelja. Hrvatska nam zemlja život daje i hranu poklanja. Znamo da je zemlja tvoj dar. Stoga ti prinosimo uznju i žitarice koje se sjemene i rastu po tvojoj dobroti u zemlji. Hvala ti, Gospodine, i za urod zemlje u ovoj godini. Zato ti zahvaljujemo. Voće i povrće. Hvala ti, dobri Bože, za plodove naših voćnjaka. Ovi slatki plodovi voća koje donosimo na tvoj oltar, Gospodine, znakovi su tvoje brige za sve ljude. Po njemu želiš da naš život bude zdraviji i snažniji. Hvala ti što nas krijepiš kako bismo s više snagle mogli hoditi kroz život koji si nam podario. Po ovim plodovima primi našu hvalu za sve trenutke kada naš život zaslađuješ svojom ljubavlju. Obasipaš nas, Gospodine, obiljem svojih darova. Prikazujemo ti povrće, plodove iz naših vrtova. Ono je dar tvoje dobrote i marljivog rada naših domaćica. Hvala ti za vrijedne ruke naših žena i majki i za plodove kojima se brineš za naš zemaljski život. Blagoslovi njihov trud na dobro svih nas, a nama pomozi da i mi donosimo plodove dobrih djela. Stoga ti kličemo. I hostije. Iz jednog posijanog zrna niklo je mnoštvo iz kojega se mljevenjem brašna zabijelilo. Čovjeku je potreban kruh i zato ga je Isus stavio u molitvu Oče naš. Na oltaru gdje kruh postaje tvoje tijelo, što je hrana duši našoj, zahvaljujući danas tiho molimo. Kruh naš svagdanji daj nam danas. O Bože, kruha mnogima nedostaje. Dok ti zahvaljujemo za kruh, daj da zemlja urodi mnogim zrnjem hrane, a napose dobrotom i ljubavi. Prinosimo hostije, znak tvoje prisutnosti među nama. Posvetnom molitvom na tvom žrtveniku, po rukama svećenika, dolaziš među nas.
Zahvaljujemo ti za trajnu prisutnost u Euharistiji među nama. Potakni nas da se neizmjerno hranimo ovom nebeskom hranom koja je neophodna za spasenje i vječni život. Zato te molimo i kličemo ti. Voda je izvor života. Voda je simbol pročišćavanja i znak životnosti. Bez vode ljudski je život nezamisliv. Zahvaljujemo ti danas za vodu, kao dar po kojem se pritjelovljujemo crkvi po sakramentu krštenja. Vodom se čistimo, peremo, blagoslivljamo naše obitelji i domove. Hvala ti, Gospodine, na obilju vode kojom si našu planetu obdario. Učini nas svjesnima njene važnosti za opstanak svijeta. Psalmist o vinu govori kako ono razveseljuje srce čovječje. Danas ti prinosimo vino, plod mnogih grozdova i marnoga rada čovjekovih ruku. Vino je simbol i krvi Tvoga Sina, koji se za nas žrtvovao do smrti. Zahvaljujemo Ti na urodu naših vinograda, na bistroj kapljici koja se posvećuje u gozbi ljubavi. Zato Ti kličemo.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Posveti, Gospodina, ove darove što ih zahvalno prinosimo. Dao si nam ove ljepoljskih plodova, daj da nam i duše urode nebeskim rodom. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Pravedno pravo je i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, i sa milosti prema ljudskoj bjedi, on se rodio od djevice, trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvomu. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoji se tim istim duhom posvetiti ove darove, koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razloni kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraš uze kalež, tebi zahvali i tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašaša u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštinu s Tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima Tvojim i slavnim učenicima, sa svetim Nikolom i sa svima svetim. Uznamo se da će nam njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasanje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja Tvoja milošću ovdje pred Tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta i blagi Oče milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u Tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo gdje se i mi nadamo, zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi. Po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. I opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dana, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagde i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista.
Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Jadanca Božijega je onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jadančevu. Gospodine, nisam dostojan da omičeš okrom moj, nego sam već riječ i ozdravit će duša. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, ovom ti euharistijom zahvaljujemo za ubrane plodove. Daj nam njezinim djelovanjem postići dobra nebeska. Po Kristu, Gospodinu naše. Tebe, Boga, hvalimo. Gospodin s vama. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Izbavio vas od svakog nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju da plodni dobrim djelima sretni stignete u život vječni. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru.